koliko sam shvatila iz konteksta priča, postoji cijela, znači, procedura koje su, i odlučivanje kroz koje je prošao svaki taj rad i određena komisija je to prosuđivala, tako da je, mislim, samim tim već jasno da je to legitimno i postavljeno i da drži tu neku svoju priču, a to što je, to je ipak suvremena umjetnost, ona izaziva reakcija i reakcija je takva kakva je. To nam govori o našem društvu, pretpostavljam. Jesmo li ovdje u Bjelovaru imali takvih situacija u Gradskom muzeju s nekom izložbom, s nečim da je izazvalo reakciju javnosti ili dijela građana, kako god? Pa, baš takve vrste reakcija, koliko je meni poznato, nije. Barem ne u toj mjeri. A sad, sigurna sam da je bilo radova koji su se manje svidjeli nekima ili se uopće nekome nisu svidjeli, dok je bilo isto sigurno i radova koji su bili super prihvaćeni. To je jednostavno dio toga. Uloga umjetnosti ni nije da se svima svidi i da svi zapravo imaju nekakav unisono osjećaj u vezi dijela koje promatraju, to je potpuno individualno. U biti i pristup gledatelju je potpuno individualno. Drugačije. Sad već je izrečena ocjena da je to radi iz 2010. da bi onda da je objavljen izazvao puno manje reakcija nego danas. Je li to... Pa samo trebamo gledati, znači, nekakve okolnosti društvene, ali da, mislim, ta nekakav po meni osjećaj da postoje sadržaji koji bi trebali biti zabranjeni unutar galerija ili uopće unutar javnog prostora, ali dobro, galerije su zapravo jedna posebna vrsta javnog prostora i postoji određeni kontekst određenog radova, svaki umjetnik daje svoj neki kontekst osobni, znači to se sve mora tumačiti unutar toga, nije... Galerijski prostor je ipak galerijski prostor umjetničkog konteksta i tumačenja, a javni prostor je nešto sasvim drugo. Sad može onda reći da sad postoji nekakva opasnost da se vama koji radite u muzejima nekakva autocenzura nametne ako se ovo progura ovako, znači pa mislim da će... nešto po volji nekome ko je iznad vas i sad ćemo to mijenjati. Pa naravno da realna opasnost uvijek postoji za tako nešto, ali mislim da je u biti do ustanova kako će i na koji način raditi i uopće postaviti se spram takvih stvari. I sad određena autonomija mora postojati u umjetnosti, inače to onda više nije to. Ili nešto u smislu što manja sredina, to je teže neke stvari progurati, što je veća, lakše će proći, neće izazvati reakciju. Iako Osijek je veliki grad, nije? Sigurno, da, u odnosu na Bjelovar svakako veći grad i znači sama ta činjenica postojanja tih edukacijskih ustanova, to je znači likovna akademija i slično, takav prostor po meni je iznenađujuće vrlo, znači ako ćemo ići tom nekakvom pretpostavkom, svakako da bi onda u manjim sredinama bilo puno teže takve sadržaje prezentirati na ispravan način.